Tvrtka Laguna Trade još je 2012. dobila koncesiju na Marinu Gružu u trajanju od 30 godina. Danas je projekt gotovo završen, a uskoro se očekuje i otvaranje. Nakon gotovo 3 godine mukotrpnog rada i svega što je uz taj rad išlo, investitor Marine Gruž buduće je dobio i uspio razdvojiti već postojeću pravomoćnu građevinsku dozvolu, tako da će jedan dio marine zasigurno biti otvoren uskoro, ali o točnom datumu ne mogu reći jer o tome zaista odlučuju vlasnici vlasničke strukture investitora. Kačić dodaje kako se na primjeru Marine Gruž vide nedostaci u birokraciji, što smatra nije u interesu lokalne samouprave. Da to, taj postupak od zgotovljenih radova do dobijanja papira, uporabne dozvole, može proći ovoliko vremena, ja zaista mogu u ime investitora izraziti jedno razočaranje, jedan apel da se u biti ubrzaju ti postupci koji bi doveli do toga da investitori, kako domaći, tako i strani, znaju na početku svoje investicije kad mogu očekivati otvaranje. Odnosi grada i investitora tvrtke Laguna Trade tijekom realizacije ovog projekta bili su većinu vremena narušeni, a kamen spoticanja bilo je pitanje tko će platiti infrastrukturu kao i obnovu Lapatske obale. Marina je gotova, Lapatska obala još vapi za obnovom. Iz gradske uprave su ranije ove godine najavili kako je u tijeku ishođenje dozvola, a predviđeni su radovi u dvije faze. Dakle, dvije građevinske dozvole, ona prva do fakulteta bi trebala biti svaki tren, dakle, predate već dokumentacije na ishođenje građevinske dozvole. Po naravno ishođenju dozvole idemo na odabir izvođača i same radove. Zamjenica očekuje dozvolu do kraja ove godine, a u sljedeće 3 godine završetak cjelokupne obnove obale. Svjesna je kako će to donekle omesti rad marine i okolnih objekata. Dok se bude radio jedan dio, prometovanje će ići drugim dijelom, niti jedan dio, kao i uvijek kad se nešto radi, neće ostati bez kolnog pristupa. Investitor u projektu medijskim je izjavama prozivao grad za ucjenu, a građani mu na to nisu ostali dužni. Srđevci su se od samog početka protivili projektu, sudjelovali su u prosvjedima 2016. a isto misle i danas. Apsolutno smo protiv marine koja izgleda ovako kako izgleda. Jer ovo je ono što bi rekla Azra, gomila nesklada. Znači, to je jedan kič, neukus, katastrofa. Znači, dobili ste jedan projekat koji s ničim ne korespondira sutra sa uređenjem ove Lapatske obale. U svojim medijskim istupima o ovoj temi gradonačelnik je bio direktan, posebno nakon što su prije godinu dana u Marini testirana svjetla u boji. Ono što se dole događa, odnosno ono što se dole dogodilo, je jedan kič kakvog Dubrovnik nije vidio. Ja sam poslao gospodinu Pašaliću poruku da od potresa do danas niko nije napravio veću štetu gradu Dubrovniku, pa ni rat, osim onoga što je on napravio s onim svjetlima. Marina je trebala biti otvorena još za prošlu sezonu, no još nisu bile ishođene sve dozvole, pa je vlada odobrila produljenje roka otvaranja za još godinu dana. Točan datum početka rada marine još nije poznat, no predstojeća će sezona pokazati mogu li ipak investitori grad naći zajednički sklad.